Ime je Joseph Timothy Blundell. Želio bih zahvaliti kreativnom društvu što mi je omogućilo da govorim na ovoj povijesnoj konferenciji. Mnogi ljudi to ne znaju, ali Grci i Hindusi svi imaju svoje priče o ciklusu cikličke katastrofe. Mnogi su se ljudi pitali zašto ove cikličke katastrofe čini se dovode do stvaranja civilizacije ili njenog konačnog uništenja, a to je zapravo prilično jednostavan fizički pristup. Vidite, galaksija, Mliječni put, ima divovsko sjeverno magnetsko polje i divovsko južno magnetsko polje. I gdje se ta dva polja susreću, stvaraju oscilaciju valnog oblika, provodimo 12,5 tisuća godina na južnoj hemisferi tih valnih oscilacija, a ostalih 12,5 tisuća godina na sjevernoj hemisferi. Ništa strašno, zar ne? Pa mjesto gdje se ta dva valna oblika spajaju predstavlja područje 3% prostora kroz koje ćemo prolaziti 200 godina. Ako pratite to područje 3% prostora natrag od središnjeg objekta galaksije, to je mjesto gdje se zvijezde neprestano vrte. Dakle, enormnu energiju u ovom dijelu svemira ne treba podcjenjivati. I naravno, upravo zbog te magnetske interakcije i magnetske indukcije kroz koju naš planet prolazi tijekom ovih 200 godina, dolazi do cikličke aktivacije supervulkana. Možete ju usporediti sa radom sata. Prije točno pola velike godine, 12,5 tisuća godina, supervulkan Campi Flegrei na obali Italije je eksplodirao. Prije točno jedne velike godine, prije 24 tisuća do 25 tisuća godina, nestao je Taupo na Novom Zelandu. Prije točno godinu i pol godina Campi Flegrei je ponovno eruptirao. A prije točno dvije velike godine u toj regiji svemira letjelo puno krhotina, pa smo u to vrijeme također podložni udarima meteorita, a zato smo utvrdili da je kanjon Diablo meteor pogodio prije točno 48 tisuća godina. I bilo bi pogrešno ne spomenuti najkatastrofalniju nedavnu supererupciju, a to je bila Toba, prije 75 tisuća do 76 tisuća godina, točno prije tri velike godine. A ono što vidite tamo je supervulkanska erupcija, koja je bila tako velika i tako snažna da je čovječanstvo svela na oko 8000 ljudi. Ostalo nas je 8000. Te stvari dovode do kraja civilizacije cijele vrste. Razlog zašto neandertalci više nisu ovdje je taj što je Campi Flegrei eruptirao prije točno 8 velikih godina i izbrisao ih s planeta. Dakle, enormna snaga u kojoj vam govorim, samo da vam ja ilustriram. Erupcija supervulkana je poput izbacivanja 1000 atomskih bombi u stilu Hirošime svake sekunde. Dakle, ako uzmete svo nuklearno oružje koje posjedujemo u cijelom svijetu i pokrenete ga, imali biste prvih 6 minuta supervulkanske erupcije koja u prosjeku traje 49 dana. Dakle, s ogromnom katastrofom koja nam dolazi, kako se mi pripremamo?